Jakov Fak, bijatlonac koji je osvojio brojne medalje za Sloveniju, u rodnom je Mrkopolju, pokraj Delnica u Gorskom Kotaru, još kao dijete započeo trenirati zimske sportove. Biatlon je došao kao neka nadogradnja skijaškog trčanja koje u našim krajevima ima tradiciju od preko 100 godina i žalosno je da se u Hrvatskoj ne zna to. Za Hrvatsku je osvojio broncu na svjetskom prvenstvu i olimpijskim igrama 2010. a zatim napustio Hrvatsku. Slovenija mu je ponudila bolje uvjete treniranja i slovensku putovnicu. Ja sam uvijek i kad sam došao u Sloveniju sam rekao da nikad neću moći biti Slovenac kao neko ko se je rodio tu, da ću probati zastupati njihovu državu u najboljem svjetlu. Prelazak u susjedstvo ipak nije bio lagan, tu ga je čekao strani jezik. Kad sam počeo trenirati sa njima, onda sam prva 2 tjedna sam bio stalno u sobi, išao sam samo jest na trening i to je to. I onda sam se odlučio, pa čekaj malo, ne razumijem što točno treba napraviti i najbolje je da se što prije naučim i tako sam slušao i naučio sam. 29-godišnji Jakov Sloveniji je donio 5 medalja sa svjetskog prvenstva. 8 je puta bio prvi na svjetskom kupu. Tako je na pobjedničkom postolju često slušao zdravljicu, iako bi, kako sam kaže, rađe čuo lijepu našu. Slovenija mi je lijepa i volim Sloveniju i ljudi su me dobro prihvatili, ali još uvijek nekako neke stvari ne možeš promijeniti. Ako si rođen tamo, to su neke druge emocije. Srećom, Mrkopalj nije daleko od granice, pa Jakov odlazi kući kad god to može. Dosta puta ako imam neke probleme ili ako mi je teško, ako se moram maknuti negdje, je to tamo i tamo pronalazim neki svoj mir. S kolegama se odlično razumije, a u svlačionici hrvatsko-slovenski odnosi samo su poticaj za još bolje rezultate. Osjeti se malo rivalstva, ali to je sve na nekoj sportskoj razini, tako da to je... Naravno, ja uvijek branim interese Hrvatske i bez obzira na sve malo iz inata, tako da bude neka mala tenzija uvijek. Jakov ljetuje u Hrvatskoj, kao bijatlonac tamo je manje poznat. Niti se baš s tim sekiram, zato što nikad mi nije bilo u interesu da budem... Mislim, ja se nikad nisam osjećao kao neka poznata osoba. Na kraju smo ga pitali kako nosi svoje specifično prezime. Ima možda neku lošu stranu, ali ima i puno dobrih, zato što te svi odmah zapamte, svi znaju ko si, tako da marketinški je odlično.